Posebno me raduje što su posvetili pažnju sjeveru i malim sredinama kakva je Petnica. Opština Petnica funkcioniše već 10 godina. Kancelarija za mlade, u kojoj sam ja savjetnica, funkcioniše od 2016. godine. Trudimo se da svim svojim aktivnostima pružimo šansu mladima iz Petnice da imaju uslove i što bolji život na ovim područjima kako ne bi morali da traže sve to u nekim drugim sredinama. Trudimo se da dobiju priliku da u svojoj sredini imaju i kulturna, i sportska, i turistička dešavanja, kako bi sve to što posjeduje Petnica na najbolji način predstavili svima i kako bi mogli ovdje da započnu svoj i profesionalni i lični život na način kakav to imaju i mladi ljudi u drugim sredinama.